Gospodine Isuse Hriste, ponizno te molimo, blagoslovi ovo uprizorenje tvoje presvete muke, kojom si donio spasenje svakome čovjeku, svakome od nas. Daj, Gospodine, da se srcem, dušom darujemo po uprizorenju tvoje muke tebi i da, gledajući ovaj čin, mnogi mogu te nama prepoznati sve ono što si ti učinio za nas. Molimo, Gospodine, tvoj blagoslov, molimo da pošalješ svoje svete anđele da bdiju nad nama i da nam budu zaštita. To te molimo, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Sveti Ivane Krstitelju, moli za nas. I neka vas sve blagoslovi, svemogući dobri Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Pođemo mir. Svi koji imate bubice, zaključite ih. Slušajte, Mate. Naši polako, ja idem cijepa i onda kako su uvodili. Antonija. Ali kad pjesma završi, molim. Od srca dakako pozdravljam i sadašnjeg domaćeg župnika Krunoslava Karasa. I ujedno zahvaljujem mu na svesrdnoj pomoći i na velikom gostoprimstvu koje smo kroz cijelo ovo vrijeme, pogotovo danas, evo, osjetili iz njegovog svećeničkog srca, ali isto tako i jedna velika, velika svim župljanima. Dakako, sa radošću ovdje pozdravljam i moga župnika, prečasnog župnika i dekana Zaprešićkog, Ivana Frkonju, koji je s nama ovdje. S nama je ovdje i profesor Ilija Čabraja, koji je također, evo, pastoralni djelatnik naše župe. Ovdje vidim i časne sestre, evo sve i njih pozdravljam, a na poseban način pozdravljam mlade, djecu, ali i sve vas koji ste ovdje došli, obogatiti i uzveličati ovaj susret. Pozdravljam vas u ime svih izvođača Isusove muke u želji da vam ovi popodnevni sati četvrte korizmene nedjelje ovdje u Županji budu na blagoslov i duhovnu izgradnju. Županja u svojoj dugoj povijesti po prvi put postaje Jeruzalem, Isusov Jeruzalem. Zahvalni smo prije svega dragom Bogu da vam možemo uprizoriti događaje i posljedna dva dana Kristovog zemaljskog života. Veliki četvrtak i veliki petak uprizorio se u obljetnici kada vaša župa mučeništa svetoga Ivana Krstitelja slavi veliki jubilej 300 godina svoga postojanja. Preko scenskog uprizorenja ući ćemo u otajstvo Kristove muke kako bi na jedan vizualan i opipljiv način pokušali doživjeti bezgraničnu Božju ljubav koja se prije više od 2000 godina dala razapeti kao cijena otkupljenja čitavog ljudskog roda. I veliki četvrtak i veliki petak dani su u kojima je Bog do krajnjih granica zagrlio čovjeka i pokazao koliko mu je stalo do svakoga od nas. Sabranošću i mirom uronimo u posljednja dva dana Isusovog života, ulazeći u tajnu Isusovog trpljenja i umirenja. Još jednom dobro nam došli u večerašnji biblijski grad Župan. Prije samog uprizorenja Kristove muke želim vam u kratkim crtama reći tijek večerašnjeg susreta kako bi sve prošlo u duhu ovog uistinu posebnog dana u Županji. Vjerujem da će na sve ovo što ćete večeras vidjeti u jednoj sabranosti i tišini srca oplemeniti i pripremiti za naš najveći kršćanski blagdan Uskrs. Držeći se vjerno evanđeoskog teksta,
uprizorit ćemo najprije ovdje u župnom dvorištu 8 činova židovsku pasku, posljednju večeru, Getsemaniju, Judinu izdaju, susret Isusa sa županjskom djecom, suđenje pred Pilatom, Petrovo zatajenje i Pilatovu presudu. Križni put kreće glavnom ulicom Velikog kraja do kapelice srca Isusova. Ispred same kapelice bit će uprizoreno i Isusovo razapinjanje, te polaganje Isusovog tijela u grob, odnosno kapelicu srca Isusova. Redari i vatrogasci koji su vidljivo označeni bit će zaduženi da vam se omogući da budete na onim mjestima koja su predviđena za sve vas, kako bi iz neposredne blizine mogli vidjeti uprizorenje Kristove muke. Zbog tehničkih stvari, molimo vas, isključite svoje mobilne telefone da naše tehnici ne smetaju. Važno je naglasiti da kada završi drugi čin, posljednja večera, apostoli će otići u Getsemaniju, a nakon Judine izdaje, vraćuju se ponovno u crkvu ovdje na otvorenome. Molimo vas da omogućite glumcima prolaz, kao i djeci koja će Isusa dočekati sa cvijećem u košaricama. Nakon suđenja, bilo bi dobro da se polako uputite i krenete glavnom ulicom Veliki kraj prema Savi, ali da omogućite Isusu s križem i drugim glumcima nesmetan prolaz tijekom cijelog križnog puta. Posebno vas molimo da ne smetate i ne ulazite u kadar službenim kamermanima i fotografima. Molimo vas da za vrijeme Kristove muke bude i jedna sabranost i tišina, kako bi sve prošlo u jednom opće ljudskom i kršćanskom dostojanstvu. Zahvaljujemo još jednom što ste svojim dolaskom uzveličali ovaj događaj i nadam se da će vam on ostati u trajnom sjećanju. Oh.
Djede, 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 neko trubi u rog, čuješ li? Tko to sada trubi? Pa to trubi hramski svećenik Ruben. A zašto on baš sada trubi? Pa najavljuje nam početak paskalnog slavlja. Mi večeras slavimo Pasku. Djede, a što je to Paska? I zašto mi baš svake godine slavimo Pasku? Djeco, sad budite mirni i pažljivo slušajte djeda Natana. On će nam lijepo ispripovijedati zašto mi svake godine slavimo Pasku. Davno, davno je to bilo kad su naši pradjedovi stanovali u Egiptu. Morali su teško raditi, a i vrlo mučno su živjeli. Bili su robovi Egipta i Egipćana. A narod je to teško podnosio i vapio je Bogu da ga spasi. I Bog se smilova na njihove vapaje, posla im Mojsija da spasi i izbavi narod njegov iz ropstva egipatskog. Slava Gospodinu nad vojskama! Slava Gospodinu nad vojskama! A evo kako je to bilo. Pamtite i pripovijedajte sinovima svojim. Neka i oni pamte silna djela Gospodnja. Slušajte, ovako piše. Mojsije, sluga Božji, prije, u noći u kojoj će Izraelci napustiti Egipat, sazove sve starješine izraelske i reče im: idite i pribavite janje za svoju obitelj i žrtvujte Pasku. Onda uzmite krv janjetovu i poškropite tom krvlju pragove vrata. Meso pečeno na vatri neka se iste noći pojede s beskvasnim kruhom i gorkim zeljem. A ovako ga blagujte: opasanih bokova s obućom na nogama i štapom u ruci, jedite ga žurno, to je Božja Pasha, prolaz. Neka nitko ne izlazi preko kućnih vrata do jutra. Ovu uredbu držite u svim vremenima kao zakon za se i za djecu vašu. I kada dođete u zemlju koju će vam Bog darovati, kako vam je obećao, vršite ovaj obred. A kada vas vaša djeca zapitaju što vam taj obred označuje, odgovorite im: ovo je paskalna žrtva u čast Bogu koji je prolazeći mimo kuće Izraelove. Šalom Natane! Šalom Petre! Šalom Natane! Šalom Toma! Učitelj nas šalje da vidimo je li sve spremno za paskalnu večeru. Idite i javite učitelju, paskalna večera je pripravljena. Šalom! Šalom. Šalom rabi, neka je slavljen Bog, gospodar nad vojskama, koji nas mišicom snažnom izbavi iz kuće egipatskog ropstva. Koji je potopio faraona i njegovu vojsku u Crvenom moru. Blagoslovljeno ime Gospodnje dovijeka.
Blagoslovljeno ime Gospodnje do vijeka. Rabi, rabi, kada si neki dan ulazio u grad, ja sam ti vikao Hosana. Rabi, rabi, ja sam vikao Hosana. A mi smo svoje najljepše ruce prostrle po putu. A mi smo postavljali palmine grane po putu. A mi smo Margaretu dale jesti trave. A mi smo mu dale vode pili. Blagosloveni bili, vi maleni i prostodušni. Blagosloveni bili. Dosta, djeco, idite na počinak, pustite neka i na učitelju miru sa svojim učenicima blagije pasku. Rabi, u miru i blagoslovu doma moga, blaguj sa svojim učenicima paskalnu večeru. Šalom. Žarko sam želio blagovati ovu paskalnu večeru sa vama, prije nego li otpočnu moje muke. Muke? Muke? Zbog ove večere došao sam na ovaj svijet. Zaista, kaže vam, neću je više blagovati dok se ne ispuni u Kraljevstvu Božjemu. Moj će se zemljski život uskoro okončati. Okončati? Što mislite, tko je veći? Onaj koji sjedi za stolom ili onaj koji poslužuje? Učitelju, onaj koji sjedi za stolom. Tako je. A evo, ja sam među vama kao poslužitelj. Braćo, što to učitelj namjerava učiniti? Mnogi nam želi oprati. Jakove, Ivane, Petre, poduzmite nešto, Petre. Učitelju, što to? Petre, onaj koji je među vama najveći, neka bude najmanji, a starješina kao sluga. Gospodine, zar ti da meni pereš noge? Ono što ja sada činim, ti ne možeš razumjeti, ali doći će to vrijeme kada ćeš moći. Ne, nikada mi nećeš prati noge. Ako te ne operem, nećeš imati udjela sa mnom.
Gospodine, onda ne samo noge, nego ruke i glavu. Onaj koji je okupan, treba mu oprati samo noge. On je potpuno čist. I vi ste čisti, ali niste svi. Kako nismo čisti? Što? Nismo čisti. Mi nismo čisti. Zaista, zaista kažem vam, jedan će me od vas noćas izdati. Izdati? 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 Učitelju, strašne su to optužbe. Ne razumimo, što to govoriš? Mateju, na meni se ima ispuniti što je zapisano. Biće ubrojen među razbojnike. I onaj koji je za ovim stolom i kome sam oprao noge, koji blago je moj kruh, podići će protiv mene svoju petu. Ali ja onome koji izdaje sina čovječega, tome bi bolje bilo da se nije nikada ni rodio. Ruka mog izdajnika za ovim je stolom. Pa ljudi, ko je taj izdajnik? Braćo, to se učitelju ne smije dogoditi. Gospodine, tko je taj? Ivane, to će biti onaj kome ću dati umoćen zalogaj. Što imaš činiti, čini brzo. Judo! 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 Što će kobi? A vi ljubite jedan drugoga kao što sam ja ljubio vas. Tako i vi ljubite jedni druge. Budete li imali ljubavi jedni prema drugima, svi će povjerovati da ste moji učenici. To je moja zapovjed, a veće zapovjedi od ove nema, život svoj položiti za svoje prijatelje. Više vas ne zove slugama, ta sluga ne zna što čini njegov gospodar. Zovem vas prijateljima i svoj život dajem za vas. Zovem vas prijateljima, jer sam objavio sve što sam čuo od oca svojega.
uzmite i jedite. Ovo je tijelo moje koje će se za vas predati. Pijte iz ovoga kaleža vino. Ovo je krv moja, krv novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Kada god to budete činili, činite meni na uspomenu. Oče, došao je čas da proslaviš svoga sina i sin da proslavi tebe. Ustanite, hajdemo na Maslinsku goru. Hajdemo! Thank you.
da ne padete u napast. Molite, bdite. Hoće li me barem oni utješiti? Još spavaju. Petre! Petre! Nisi mogao probiti samo ni jedan čas. Molite. Molite. Dite.
O čemu on to? Kako to izgleda? Što mu je? Oče, vidim kako mi trnje proba na kožu. Trgaju mi haline. Oče! Tebi se oče! Odvrati ovaj gorki kadež! Ali... Nekako ja oče! Nego kako ti hoćeš. Sin sam tvoj poslušni. Moje srce spremno uče, neka se vrši tvoja sveta volja. Ustanite, ustanite. Došao je čas da se sin čovječi preda u ruke grešničke. Ajde! Pokaži ga! Evo, izdali sam se moj već približavati.
koga ja poljubim, taj! Rabi! Judo, zar poljubce izdaješ sina čovječega? Judo, izdaju se, pušto ja! Brani! Koga tražite? Isusa Nazarenčanina! Ja, jesam. Koga tražite? Isusa Nazarenčanina! Rekoh vam da sam ja. Ako dakle mene tražite, pustite ove mirno da odu. Neću to dopustiti, gospodine, da morim ovakvim! Petre, Petre, vrati svoj mač u korice. Ko se mača vača, od mača će i poginuti. Sjelju mi uho! Čudo! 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 Uho! Čudo! Kao na razvojnika, izišli ste na mene sa mačevima i toljagama. A dok sam dan za danom propovijedao u hramu, niste mogli staviti svoje ruke na mene. Ali ovo je čas vaše vlasti i tame. Idemo! Dobro ga. Drži razbojnika! Opasanje. Dobro ga veži. Slava časti, slava ti, spasitelju kraju. Ajde, vodi! Kompoza na klicaku, mala usta djece čiste. Izraelo prasti ti, Dobro ga, drži. Vršćemo zapovježi ga. Drži ga, dobro. Ajde, vidite ga, ima ima. Budi je tamo.
hrabri ljudski vojnici. Uzmite ovog pukovnika. Dobro ga čuvajte. Dok ne dođe svijesti u hrabri. Vi ste svjedoci nedjela ovoga zlikovca. Trgovcima je stolove isprevrtao. Se ne kraljem naziva. A tako će ne nazi zazvati bijes. Pravedne rimske vlasti. Što je zaslužio? Kažem vam, bolje da jedan čovjek strada za narod, nego da čitam narod strada. Ima i za vas blago u hrvatskoj blagajni. Biće drežljiva ova ruka. Ha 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 ha
Kažeš li ti to sam od sebe, ili su ti to drugi rekli o meni? Pa zar sam ja Židov? Ovaj tvoj narod i glavari svećenički su te predali meni. Šta si učinio? Moje kraljestvo nije od ovoga svijeta. Kada bi moje kraljestvo bilo ovo zemaljsko, moje bi se sluge borile da ne budem predan Židovima. Ali moje kraljestvo nije odavde. Ua, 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 ua. Dakle, ti si kralj! Kakav kralj? Heretik i zavodnik! Ti kažeš, ja jesam kralj. Zato sam i došao na ovaj svijet, svjedočiti za istinu. I ko je prijatelj istine, sluša moj glas. Istina? Šta je to istina? Evo vašega kralja! Zar vašega kralja da nazvate? Tako! Mi nemamo drugog kralja osim cara u Rimu. Pusti ga! Ako ovoga ne razapneš, prijavit ćemo te caru, tužit ćemo te Rimu. Tako je! Tako je! Čuo! Jevreji, čujte. Pred vama sam ga ispitao i ja na njemu nisam našao nikakve krivice. Uopće ne znam zašto ga optužujete. Ali da vas umirim, da ću ga izbičevati. Na križ! Razbi ga! 40 udaraca biće dovoljno. Izbičujte ga! Nisam, nikad ga u životu nisam vidio ženu. Gledajte ljudi, ovaj tu bio je sa Isusom Nazarećaninom. Pa što ti je ženo, pusti me! Jesi, jesi, to si bio ti. Da, žena, pusti ga na miru! Sigurna sam da si to bio ti. Vidjela sam te, ulazio si s Isusom u Jeruzalem. Ko si ti? Nisi li ti onaj, jedan od onih Isusovih učenika? Nikad ga u životu nisam vidio. Nikad ga nisi vidio. Života mi moga! Laži, ti stvarno laži! Laži. Petre, Petre, zaista ti kažem, sigurno Pjetao neće zapjevati dok me tri puta ne zatajiš. Thank you.
Biće vam je okruto. Može i umreti od toga. Ponavljam, na njemu ne nađeš nikakve krivice zašto ga optužujete. Običaj je da svake godine pustim jednoga od uznika. Neka se dovede onaj ubojice i razvoji ih vanama. Thank you.
Savjetuje mi da izbjegnem tvoju smrt. Kaže da je noćas usnila neki čudan san. I da je zbog tebe mnogo pretrpjela. Zar ne znaš da imam vlast? Da te razapnem ili da te pustim? Ne bi imao da dam nikakvu vlast, kada ti ne bi imao dano od ozgo. Zato je veći grijeh onom ko me predao tebi. Neka se donese natpis. Krvljivog pravednika ja nemam ništa. To je sada vaša stvar. Krv njegova na nas i na djecu našu! Tako je! Hoćeš da kriješ? Bila, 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 bila. Dovedite drugu dvojicu razbojnika. Sveštenje.
Vodite ga. Kralju tvoj križ, njega si zaslužio, ajde diži se i nosi ga, ajde, mogao sebe si zvao kraljem. Ili tražiti da me brane, mogao sam reći, nevin sam, zašto bih trpio, no prihvatio sam križ, bez razmišljanja.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Odlazi, a sve rijeđe vraća. Ali život je ponekad čudljiv. Što ideš dalje, sve se više vraćaš. Kratak je život na zemlji kojeg nam daruje Bog. Ali sjećajući se onih koje volimo, život činimo vječnim. Nemojmo nikada gubiti nadu i očajavati nad sudbinom. Ljudski je pasti, ali Krist nas je naučio da nakon svakog pada trebamo se podići, naći snage da ustanemo i da idemo dalje. Riječ Kristova uskrsnuća nije prazna riječ, upozoravaju nas stoljeća kršćanske povijesti, a osobito na našim slavonskim ravnicama. Snagu vjere crpimo u korijenima iz kojih smo izniknuli. Neka vam uprizorenje muke Kristove bude sjeme nade i dar novoga života kojeg nam daruje živi Bog. U dubini dostojanstva i molitve ostanimo u mislima sjedinjeni s uskrslim Kristom. Radosni krenimo u susret uskrsu. Taj dan uskrsnuća provedite u duhu zajedništva i mira sa vašim obiteljima. Dan našeg najvećeg blagdana. Od srca vam čestitaju članovi udruge Stepinčeva oaza mira iz Zaprešića.
Evo, u ime župe mučeništva Svetog Ivana Krstitelja ovdje u Županji, u svoje osobno ime, u ime svih vjernika, ja želim od srca zahvaliti svim župljanima župe Svetoga Petra Apostola iz Zaprešića, svim članovima udruge Stepinčeva oaza mira, koji su danas ovdje među nama, na čelu sa njihovim župnikom, prečasnim Ivanom Frkonjom, zajedno sa profesorom veličasnim Ilijom Čabrajom, zajedno sa đakonom veličasnim Ilijom Nikolićem, koji je ujedno autor i redatelj uprizorenja Kristove muke koju smo imali prilike vidjeti. Ja vjerujem da ovi prizori nikoga ne ostavljaju ravnodušnim. I padaju mi na pamet riječi današnjega evanđelja gdje Isus govori: dok sam na svijetu, ja sam svjetlost svijeta. Pada mi na pamet onaj događaj kada ozdravlja onog slijepca. Ja bih volio doista da uprizorenje ove Kristove muke i nama otvori oči, ali ne ove tjelesne, nego duhovne oči. Da prepoznamo kolika je doista cijena našega spasenja. Da shvatimo one riječi iz Ivanovog evanđelja: Bog je toliko ljubio svijet da je dao svoga jedinorođenoga sina, da nijedan koji u njega vjeruje ne propadne, nego da ima život vječni. Ja moram priznati da je mene uistinu ovo što sam danas imao prilike vidjeti, iskusiti, doista dotaknulo. A vjerujem da je tako i sa svima vama. Da smo imali milost i dar, ja bih rekao, od ozgor, da smo danas mogli biti prisutni ovdje, da smo mogli doživjeti i vidjeti uprizorenje Kristove muke na ovakav način. Pa evo, još jedan put od srca zahvaljujem u ime svih župljana, u svoje ime, udruzi Stepinčeva oaza mira, na svemu onome što su učinili i na ovako lijepom prikazu Kristove muke. Ja želim sada ovom prilikom ujedno izreći i zahvalu. Malo sam si to stavio na papir da nekoga, evo, ne bi izostavio. Ja želim, evo, zahvaliti svima onima koji su sudjelovali, svima onima koji su doprinijeli kako bi ovo prizorenje Kristove muke danas bilo moguće. Pa evo, zahvaljujem suradnicima, donatorima. Želim zahvaliti gradu Županji, gradskom poglavarstvu na čelu s gradonačelnikom Davorom Miličevićem. Želim zahvaliti gospodinu Vladi Matanoviću, diplomiranom inženjeru građevine i tvrtki Slavonija d.o.o. Želim zahvaliti članovima policijske postaje Županja, članovima dobrovoljnog vatrogasnog društva ovdje u Županji, Domu zdravlja Županja i djelatnicima hitne pomoći koji su danas bili ovdje uz nas, tvrtci Komunalac Županja, tvrtki Čistoća Županja. Želim zahvaliti, evo, mješovitome zboru naše župe koji je sve pratio pjevanjem, pjesmom na čelu sa gospođom Anom Zlatunić. Isto tako dramskoj skupini naše župe koju vodi gospođa Ivana Perišić i Uzbašić, kulturno-umjetničkoj udruzi Kristal i članovima, evo, našeg mješovitoga zbora koji su darovali, donirali nošnje. Isto tako reći i hvala gospođi Jadranki Ivkić koja je uvelike, evo, iznijela teret organizacije cijelog ovog današnjeg događaja i bila u svemu meni desna ruka, moram priznati, i doista mi pomogla, pa evo, od srca hvala. Ali evo, hvala i onima koje možda nisam imenom i prezimenom spomenuo, od srca hvala svima.